SDP je jučer predstavio svoje mjere koje bi trebale biti štit građana od učinaka inflacije, od rasta cijena. Međutim, jučer je i guverner Hrvatske narodne banke korigirao procjenu inflacije u Hrvatskoj. Od one koju je MMF predviđao na razini od 6%, guverner Narodne banke jučer govori o tome da će ta inflacija biti veća od 9%. Dakle, jasno je kako u ovom trenutku Hrvatskoj trebaju jasne, odlučne, sveobuhvatne, opsežne mjere koje će predstavljati štit najsiromašnijima, koje će predstavljati štit onima koji su najviše ugroženi inflacijom. Vlada je u ponedjeljak donijela set mjera koje se odnose na gorivo. Međutim, gorivo nije jedini problem s kojim se suočavaju naši građani. Osim segmenta goriva i energenata, onaj drugi segment, segment hrane, segment osnovnih životnih namirnica je sigurno najveći problem za život naših građana. Zato su nam potrebne mjere koje će pomoći umirovljenicima, koje će pomoći socijalno ugroženima, koje će pomoći onima koji primaju najmanje plaća, koje će pomoći onima koji u Hrvatskoj najteže žive. Četvrtkom je sjednica vlade. Očekujemo od vlade da reagira i da barem nešto pored mjera koje su se odnosile na gorivo, sutra stavi na stol. I kao što mi u SDP-u nemamo problema reći za vladine mjere koje su dobre, da ih treba podržati, i to smo napravili jučer, tako očekujemo i od vlade da one mjere koje je SDP predložio, prihvati, razmotri, a ako se njima nije zadovoljna, onda nek predloži svoje. Hrvatski građani imaju puno pravo očekivati da oni koje su izabrali da ih predstavljaju, bilo u Saboru ili vladi, rade svoj posao. A vlada Republike Hrvatske to u ovom trenutku neće. Treba li ići u izmjene Ustava vezano za referendum? Hoćete li to podržati? Imate li neke svoje konkretne uvjete? Je li neko razgovarao s vama? 2013. i 2018. godine SDP je predložio promjene Ustava koje se odnose upravo na dio Ustava koji regulira pitanje referenduma. Da, promjene Ustava Republike Hrvatske u pogledu referendumskih inicijativa ne da su potrebne, one su nužne. One su nužne na način da se definira da se na referendumu ne mogu smanjivati prava, pogotovo onih koji u društvu predstavljaju manjinu. Referendum ne smije biti način na koji će se prava najugroženijih u našem društvu još dodatno srozavati. I kao što kada govorimo o mjerama koje bi trebale predstavljati štit od inflacije za najugroženije, tako i odredbe Ustava koje se tiču referenduma trebaju predstavljati štit našim manjinama, bile one nacionalne, seksualne ili bilo koje druge, da se njihova prava neće srozavati samo zato što je netko skupio 50% plus jedan glas na referendumu. Da, te izmjene su potrebne. Međutim, to nije jedina izmjena koja je u našem Ustavu potrebna. Kao što je potrebna ova izmjena koja bi se odnosila na to da se opća prava, sva prava ne smanjuju, nama je u Ustavu potrebna jedna izmjena koja će regulirati jedno pravo, a to je pravo žene na izbor. Mi u SDP-u smatramo da je sada sazreo trenutak da te dvije stvari u Ustavu uredimo. I dio koji se odnosi na referendum i dio koji se odnosi na pravo žena na izbor. Te dvije promjene ne da ne isključuju jedna drugu. Mislim da bi ovo bio dobar trenutak da taj iskorak napravimo. Što se tiče konkretnog prijedloga, SDP-ov prijedlog je poznat. Možete pogledati prijedlog promjena iz 2013. prijedlog promjena iz 2018. tamo sve piše. Predvidjeli smo smanjenje broja potpisa, ali smo isto tako predvidjeli teme o kojima se na referendumu ne može odlučivati, kao što je ovo koje se odnosi na smanjenje prava manjina u našem društvu, na smanjenje ljudskih prava općenito. I treće, govorili smo o potrebnim pragovima za donošenje odluka. To su bili naši prijedlozi. Koje prijedloge će sada vladajuća većina, HDZ, koalicija iznijeti, ja to ne znam. Oni su jučer najavili da idu u tom smjeru, ali mi konkretan prijedlog još nismo vidjeli, niti smo čuli što on sadrži. Tako da vam odgovor na to hoćemo li ga podržati ili nećemo ne mogu dati, zato što prvo moramo vidjeti o čemu se radi. Međutim, kada dođe do toga da odlučujemo o tome treba li pristupiti promjenama Ustava, naš stav je da treba. Ali znate da nakon što Sabor odluči o tome da se pristupa promjenama Ustava, onda tek kreće prava procedura gdje će se pred Odborom za Ustav odlučivati i utvrđivati tekst
promjene Ustava o kojem poslije Sabor još dva puta odlučuje. E tada je potrebna dvotrećinska većina i tada ćemo znati hoćemo li konkretnu promjenu Ustava u konkretnom tekstu sa konkretnim sadržajem moći podržati. Međutim, ponovit ću još jednom, smatramo da je u ovom trenutku potrebno napraviti dvije stvari. Regulirati pitanje referenduma o Ustavu i urediti, osigurati, Ustavom zaštititi i Ustavom zajamčiti pravo žene na izbor. Što se tiče toga pristajemo li ili ne pristajemo, mi još ne znamo kakav je prijedlog i ovog prvog da bi vam mogao reći hoćemo li to podržati ili nećemo. Ne. Mi pristajemo da se pristupi promjeni Ustava. A o tome hoćemo li u konačnici za tekst glasati ili nećemo, ovisit će o tome što je prijedlog. Jer ako prijedlog promjene Ustava u referendumskom odlučivanju bude samo reguliranje, recimo, praga za glasanje, onda ga sigurno nećemo podržati. Ako se još ne uredi i pitanje broja potpisa, pitanja tema koje su pogodne za referendumsko odlučivanje itd. Dakle, ovisi o tome što će biti prijedlog. Međutim, otvoreni smo tome da razgovaramo o promjeni Ustava. Ni u jednom trenutku nismo bili zatvoreni za to. Mi smo tražili da se pitanje referendumskog odlučivanja uredi u Ustavu i bilo bi u krajnju ruku dvolično da sada ne podržimo da se razgovoru o toj temi pristupi. Međutim, odluka o tome hoćemo li nešto podržati ili nećemo, ovisi prije svega o tome što će biti prijedlog. Ako je prijedlog već i same teme koja se odnosi na referendumsko odlučivanje neprihvatljiv, onda sve drugo pada u vodu. Ali u ovom trenutku, ono što je potpuno jasno, sazreli su uvjeti da razgovaramo o tome i da uredimo dio koji se odnosi na referendumsko odlučivanje, ali i da uredimo pravo žene na izbor. Ako se poklopite u ovom referendumskom dijelu i ako se složite u potpunosti, a HDZ kaže nećemo mijenjati pravo izbora žena na izbor, hoćete li onda pristati na promjenu? Citirat ću potpredsjednika Vlade što je jučer rekao, a to je nemam kristalnu kuglu. Ne mogu vam na to pitanje odgovoriti zato što to ovisi o tome kakav će biti konačni prijedlog. Ne želim uopće prejudicirati zato što to ovisi isključivo i jedino o tome što će biti predloženo. Hoćemo li oko toga moći naći zajednički jezik? Ali mi ovdje imamo dvije stvari koje u SDP-u smatramo jednako važno, a to je urediti pitanje referendumskog odlučivanja i osigurati pravo žene na izbor. Ali kada se samo jednu temu najavljuje i veli da nema smisla ni potrebe ni razloga širiti jer će se onda otići priča u nedogled. Pravo HDZ-a je da kaže što oni žele, ali isto tako pravo SDP-a i drugih političkih stranaka koje djeluju u Hrvatskom saboru da na to odgovore. I da kao što će HDZ staviti nešto na stol, i mi stavimo i krenemo o tome razgovarati. Za promjenu Ustava potrebna je dvotrećinska većina. Tu dvotrećinsku većinu bit će potrebno skupiti. Ja nisam rekao da ćemo uvjetovati, rekao sam da postoji mogućnost da uopće ne podržimo ni dio koji se odnosi na referendumsko odlučivanje ako tu nađemo problema koji su nama neprihvatljivi. Ali ono što je sigurno, razgovarat ćemo i probat ćemo naći najbolje rješenje za ljude. Ali dopustite da mi u SDP-u se možda nećemo složiti sa HDZ-om oko toga što je najbolje rješenje. I to je ključno. Ponovit ću još jednom, pogledajte dio koji se odnosi na referendumsko odlučivanje. Ako on neće obuhvatiti i pitanje broja potpisa, i pitanje tema, i pitanje kvoruma za odlučivanje, onda je upitno hoćemo li mi ikakav posao napraviti ili ćemo opet otvoriti Pandorinu kutiju da mnogi, ne svi od onih koji su pokretali referendumske inicijative, ali mnogi te inicijative koriste kako bi pokušali smanjiti prava manjina u hrvatskom društvu. Od seksualnih, što je bio slučaj 2013. preko nacionalnih, što je bio slučaj u referendumu sa Čirilicom. Dakle, i referendumske inicijative u Hrvatskoj su, nažalost, u prevelikom broju slučajeva bili alat smanjivanja, a ne širenja kruga ljudskih prava u ovoj zemlji. A ja mislim da bi referendum trebalo vratiti u one okvire za ono što bi on trebao biti, poboljšanje, a ne pogoršanje uvjeta života u ovoj državi. Kako gledate na ovu situaciju? Prvo je ona otkrila priču o sumnjivoj transplantaciji bubrega u KBC-u
Zagreb, onda imamo ovu situaciju iz KBC-a Osijek, puno tih nekih stvari izlazi van prilično skandala, inspekcije kažu da je bilo propusta, ali stane. Govorili smo, i to je nažalost činjenica, da je stanje dostupnosti i kvalitete zdravstvene zaštite u Hrvatskoj u padu. Slučajevi o kojima smo slušali u medijima, ali i slučajevi brojnih naših prijatelja, znanaca, poznanika ili onih koji nam se kao zastupnicima obraćaju, ali ne žele, nisu spremni izaći u javnost, na primjer, na način na koji je to učinila gospođa Čavajda, govore o tome da u zdravstvenom sustavu postoje ozbiljni problemi, a činjenica je da oni koji bi ih trebali rješavati, a to je gospodin Beroš, prije svega kao resorni ministar, na to odmahuju rukom. I ispravno ste detektirali. Inspekcija kaže bilo je propusta i na tome stane. A ne događa se ništa. Saznamo da je pod ravnanjem ovog ili onog u jednoj bolnici se dogodilo čuda stvari koje ne valjaju, ne dogodi se ništa. Dapače, isti bivaju naprijeđen, dodjeljuju mu se nekakve nove funkcije itd. To je loše i pokazuje koliko zdravstveni sustav ne funkcionira, ali isto i postavlja pitanje odgovornosti čelne osobe, to je gospodin Beroš. Prije godinu dana smo pokrenuli inicijativu za njegovu smjenu, jasno smo obrazložili sve što mu se stavlja na teret, slušali smo u međuvremenu kako provodi javne nabave, sada ima jednu nebuloznu inicijativu, nedorađenu inicijativu koja se odnosi na sistematske preglede, vjerojatno zato da bi kroz tu priču prekrio sve ovo drugo što mu se događa u resoru i to je strašno. I ne, nisam zaboravio s čime ste počeli pitanje, a to je transplantacija. Pa ja, kada to slušam, kada o tome čitam, imam osjećaj kao da živim u nekom neo-noir krimiću. Kao da proživljavamo priču koju smo do jučer gledali u nekom filmu ili nekoj seriji i mislili smo da se to u Hrvatskoj ne može dogoditi. Da se kupuju organi i da se onda ta transplantacija vrši u javnoj bolnici i to još k tome državnoj bolnici. Ja doista ne razumijem i ne mogu, ne želim vjerovati da se takve stvari događaju. I zato je to potrebno raščistiti do temelja. Zato je potrebno otkriti što se točno dogodilo i ako je doista bilo trgovine organa, ako je doista bilo, najstrože sankcionirati sve one koji su u to bili uključeni. Sve. Jer na taj način uništavati s jedne strane povjerenje u sustav koji se u Hrvatskoj gradio godinama, a znate da je sustav transplantacije nešto na što hrvatsko zdravstvo može biti ponosno, je ispod svake razine. Ali onda zamislite do koje to nejednakosti dovodi. Da netko zato što je bogat će preživjeti, a drugi, zato što ne može platiti taj organ, će umrijeti. I onda u konačnici, koji je kriminal uključen u sav onaj postupak da se ti organi nađu? A znamo i čitali smo da se u nekim ratnim događanjima ljude i ubijalo da bi se eksploatirali njihovi organi. To je nešto što se u Hrvatskoj ne smije događati. I zato inzistiram, tražim da se ova priča raščisti do kraja i da svi u nju uključeni budu najstrože moguće sankcionirani. Vezano za ovaj zakon o sigurnosti prometa, ne znam jeste li čuli državnog tajnika, vjerojatno ste dolazili baš sa tom poziciju, rekao da se razlikuje zakon u tom što privatni liječnici neće biti dužni tu privremenu nesposobnost prijavljivati u registar, a liječnici obiteljske medicine će trebati. Je li to vama dosta? Nisam slušao što je državni tajnik govorio, upravo kao što ste rekli, dolazio sam ovdje. Međutim, ako se na taj način radi distinkcija između privatnog i javnog sektora, onda je to skandalozno. Svi oni koji rade određeni posao, bez obzira na to radili ga kroz privatnu ordinaciju ili kroz sustav javnog zdravstva kao direktni zaposlenici javnog zdravstvenog sustava, moraju u ovakvim situacijama postupati isto. U protivnom, bojim se da je to možda još jedan način da se ljude iz javnog zdravstva gurne u privatno. Ali mislim da će kolege koji sudjeluju u raspravi, koji su se jako dobro oko toga pripremili, kolegica Marić će govoriti u ime SDP-a, itekako na to reagirati kroz raspravu. Baš nema puno doktora medicine koji iz HDZ-a koji prate
E, pitanje onda morate njima postaviti da li podržavaju takvo srozavanje, još jedno srozavanje javnozdravstvenog sustava.